Poštovani gledatelji, dobra večer. I večerašnji dnevnik u cijelosti je posvećen pandemiji koronavirusa. Izdvajamo. U Mostaru koronavirusom zaražene 3 osobe. Županijsko tužiteljstvo otvorilo istragu. Od jutros u Federaciji život pod novim pravilima. Zabranjen rad u ugostiteljskim i uslužnim objektima. Zabranjena su i javna okupljanja. U Herceg-Bosanskoj županiji nema osoba zaraženih koronavirusom. Zaraženih nema ni u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Tamošnja vlada sve resurse stavila na raspolaganje stožeru civilne zaštite. U Županiji Posavskoj od sutra aktiviranje i općinskih stožera civilne zaštite. Općine Središnje Bosne pridržavaju se naredbi kriznog stožera Federacije BiH. Trgovine namirnicama imaju pune ruke posla. U Bosni i Hercegovini koronavirusom je trenutačno zaraženo 38 osoba. U Mostaru od jutra novi slučajevi zaraze. Pozitivne su supruga prvozaraženog i porodilja koja se nalazila na odjelu ginekologije Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Ana Lukač. Danas dva nova slučaja koronavirusa u Mostaru. Pozitivna je supruga prvozaraženog i djelatnica koja radi u njegovoj tvrtki, a koja se nalazila na odjelu babinjača. Beba je u dobrom stanju i negativna je na koronavirus. Sin prvozaraženog, koji je prema jučerašnjim testovima negativan, ima upalu pluća. Testiranje će se, prema riječima infektologa Arapovića, ponoviti. Svi su tri povezani sa prvim pacijentom koji je došao i završio na plućnom odjelu. Pacijent je trenutno u izolacijskom bloku klinike za infektivne bolesti. Stabilno je, ima obostranu upalu pluća. Dakle, za sada bez zahtjeva za potpornom ventilacijom. Dakle, moglo bi se reći srednja teška klinička slika COVID-a. S obzirom da je prvozaraženi prije testiranja hodao po nekoliko bolničkih odjela, više liječnika i medicinskog osoblja poslano je u kućnu izolaciju. Osam. I bit će ih još danas kad posložimo ginekologiju. Možda recimo još, ne znam, 15-ak još sigurno se danas otići doma u samoizolaciju. Oni što su bili u kontaktu. Biološkog izvida sigurno će biti deseci što srednje medicinskog kadra, što liječnika. Kad bi mi zdravstveni radnici svi ovog časa napravili test, totalno bi nestalo testova, vjerujte. Znači, idemo po indikacijama. Moramo najprije postaviti razlog da napravi test. Znači, čovjek koji ne pokazuje znakove bolesti, nećemo ga testirati s tim testova. Mi ovog časa imamo jedno 120. Za naglasiti je da su moji primarni kontakti doktora i sestara koji su bili u primarnom kontaktu sa bolesnikom i radili oko njega poslali na izolaciju i oni će biti testirani. Na društvenim mrežama sinoć se pojavila audio snimka u kojoj djelatnica bolnice prepričava kako je prvo zaraženi došao u SKB, navodno zaobilazeći protokol preko kumskih veza. U javnosti se spekulira da je autorica snimke dobila otkaz, što su danas iz uprave bolnice demantirali i pojasnili kako je osoba zaražena koronavirusom umjesto na infektologiji završila na pulmologiji. Iskreno, nekorektno to što je žena napravila, dakle to bi trebao neko drugi nju pita zašto je to uradila i odgovara za svoje postupke, ali ne meni. Naravno i meni, mi ćemo o tome, kad dođu normalnija vremena, malo progovarati, ali nismo dali otkaz nikome. Ja inače ne volim davati otkaz. On je u kućnoj izolaciji, a u suspenziji ćemo pričati kad ovo prođe. Ovakav bolesnik je došao na vrata cuma, respiratorno već ugrožen, sa simptomima dispneje i majka kisika. Pregledan je prvo od doktorice dežurne u cumu, gdje je uzeta epidemiološka anamneza i gdje pacijent u više navrata i više upita navodi kako nije putovao i nije imao, ne zna da ima kontakte s nekim koji je došao izvana. Mi smo završili našu proceduru i respiratorno ugrožena bolesnika zbrinuli po našim smjernicama. Ono što nama svima treba biti jasno je sljedeće, nejasna epidemiološka slika terena. Bez obzira na sve napore koje vrše na terenu ljudi i na granici i epidemiolozi i ostalo. Dakle, dva puta je ovaj čovjek prošao provjeru jednog trijažnog doktora cuma, zatim moga specijaliste. I nije uveden ni na kakva vrata
uveden je zato što je bio već respiratorno ugrožen na vrata Cuma. U medijima se pojavio demanti koji navodno potpisuje Vencel Pralas iz Mostara, prvi pacijent zaražen koronavirusom. Tvrdi kako ni on ni zaražena supruga nisu boravili u Italiji, te da nitko od oboljelih od korone nije doživio ovakav linč javnosti kao oni. Od prošlog utorka sam dobio klasične simptome gripe, pa sam se ostao kući liječiti i nisam išao ni na posao, već samo ležao kući po uputama koje su svi odaslali da se ne ide u bolnice i preglede zbog prehlada. U ponedjeljak sam osjećao toliko jaku bol u prsima da sam morao skupa sa sinom doći na CUM sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Tu su nam nakon rendgena utvrdili da ja imam obostranu upalu pluća, a moj sin sa desne strane. Smjestili su nas na plućni odjel gdje smo dobivali normalan tretman i terapiju, jer se ovome ni u ludili nismo mogli nadati. S obzirom na to da je koronavirusom zaražena i porodilja, na odjelu ginekologije zaustavljen je program porođaja dok se ne završi epidemiološki nadzor. Na bolnica u južnom logoru RFC i naša 20 godina ima izvršnu suradnju, rješavamo šta ko treba. Tako da nema problema, ukoliko bude treba porod, uzeti će 3-6 sata, dogodit će se samo, mi ćemo našu ginekologiju i porođajni odjel dezinficirati, iduća 3 sata ekipe su već na terenu i bit ćemo spremni za nastavit rad. I danas su svi građani pozvani da se pridržavaju preporuka kriznog stožera i da starije osobe ne hodaju vani bez velike potrebe. Ako je neko prošao pored nekoga, to nije kontakt, razumijete? Znači, točno je definiran kontakt, dakle, koliko dugo, znači 10-15 minuta, ako ste imali kontakt, onda da. Dakle, što se tiče, naravno, nije isto ambijent sada ovdje, zato uvodimo presicu vani, što je prozračnije, što je puno bolje, nego da smo sada, recimo, negdje u zatvorenom ambijentu. Znači, to je jako važno. Imate respiratornu masku, kao što vi imate ovdje, što je dobro. Znači, ali ta maska vam sada ovdje nije uopće potrebna. Dakle, s druge strane, ali u ambijentu kada primate bolesnike, onda morate imati dakle, masku ili respiratorsku masku, jeli malo jeli sa filtrom koja je malo bolja od ove koju vi sada nosite. Ispred zgrade odjela za infektivne bolesti sveučilišne kliničke bolnice Mostar, gdje leže oni koji imaju koronavirus, nalazi se naš Tihomir Šutalo. Tihomire, koje su najnovije informacije? Ima li novozaraženih? Pa pozdrav Tamire, tebi i svim našim gledateljima. To pitanje upućemo mom večerašnjem gostu, sigurno jedna od najtraženijih osoba u Hercegovini, infektolog dr. Jurica Rapović. Dr. Rapović, dobrovečer, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Koje su najnovije informacije? Imali smo 3 slučaja zaraze koronavirusom u Mostaru. U medijima se pojavila informacija prije sat vremena da imamo još jedan slučaj. Jesu li te informacije točne? Dobrovečer vama i vašim gledateljima. Dakle, mi imamo definirana 3 slučaja koronavirusne infekcije i sva 3 su smještena, odnosno detektirana u SKB Mostar, s tim da je jedan slučaj supruga od bolesnika, prvo detektiranog u kućnoj izolaciji, dakle ona je dobrog općeg stanja. Gospodin bolesnik koji smo premjestili jučer sa plućnog odjela je dobrog općeg, ajmo reći boljeg općeg stanja, i dalje ima upalu pluća obostranu, dakle virusnog karaktera. Sin je i dalje negativan, danas se opet radio test, i dalje je negativan. Čerka jučer je testirana negativna i kontakt koji je zapravo bio kontakt od jučer zajedno u sobi sa sinom i sa ocem, on je u drugoj sobi izolacije. Ono što je jeli novi slučaj jeste taj 3. slučaj, to je rodilja, dakle ženska osoba koja je porođena jučer u 7:05 nakon carskog reza, rodila zdravo dijete koje je negativno na koronavirusnu infekciju za sada. Ona je pozitivna, dakle rodila je pozitivna i danas je prevezena izmještena u izolacijski blok klinike za infektivne bolesti. U medijima se zapravo pokazalo i 4. osoba kao da je pozitivna, zapravo se radilo o konformaciji 1. slučaja u Bosni i Hercegovini, ovdje u Hercegovini, dakle potvrda u referentnom laboratoriju u Sarajevu. Tako da bi to mogao demantirati, dakle 3 su slučaja za sada. Doktor Kvesić je danas rekao kako se 8 liječnika nalazi u izolaciji. Je li se taj broj do večera se povećao? Dakle, trenutno nakon jučerašnjih epidemioloških mjera, dakle u SKB Mostar, dakle je li događaja u centralnoj jedinici za intenzivno liječenje i događaja na odjelu za plućne bolesti, poduzeti svih mjera je li epidemioloških i popisivanja kontakata, imamo negdje 26
28 primarnih kontakata među zdravstvenim djelatnicima. Oni su sada trenutno u samoizolaciji, dobili su rješenje od sanitarnog inspektora. Također, kontakti bolesnika koji su bili tu slučajni prolaznici također smo popisali i javili im i stavili ih u samoizolaciju. Dakle, među kontaktima ima sigurno više od 60 osoba trenutno, znači koji su pod epidemiološkim nadzorom, odnosno zdravstvenim nadzorom u samoizolaciji. Testirano je danas 10 kontakata, svi su negativni, uključujući i dijete. Trenutno se testira još 17 dakle, osoba. Evo, očekujem rezultate kroz narednih par desetaka minuta. Možemo li, doktore, očekivati povećan broj onih oboljenih od koronavirusa u narednih par dana? Pa čujte, ovdje se radi o tri povezana slučaja, znači unutar obitelji i znači kontakt u tvrtci gdje gospodin jeli radi, odnosno u kontaktu je sa svojom djelatnicom. Dakle, možemo reći da se radi o nekom obliku lokalne transmisije. Jeli, u nas je lokalna transmisija praktično unazad dva tjedna u Bosni i Hercegovini definirano Svjetske zdravstvene organizacije. Dakle, ono što je važno je zapravo da ima dosta kontakata i svi se popisuju, neki imaju i simptome COVID-19 bolesti, pa evo, očekivati je kroz naredni period da će biti još pozitivno. Ono, doktore, što sigurno gledatelje interesira, uvukla se, možemo reći, i panika malo među stanovništvom Mostara. Na koji način se, doktore, koronavirus prenosi? Panika je najmanje što trebamo sada trenutno kad je došla koronavirusna infekcija. Poglavito panika među zdravstvenim djelatnicima, ja bih to htio naglasiti. S druge strane, znači i medicinskim osobljem. S druge strane, panika među pučanstvom je također loša, znači i loše tlo, pogotovo kada imamo jednu borbu protiv koronavirusne infekcije. Naime, borba protiv koronavirusne infekcije je startala još u Kini, dakle prije 3 mjeseca, dakle i danas se evo prenijela i u Bosnu i Hercegovini. Nemojte zaboraviti da u zadnjih 2 tjedna je zapravo došlo u Bosnu i Hercegovinu 81.000, po mojim podacima, dakle ljudi iz EU, dakle iz Europe. Potencijalno među njima možemo očekivati dosta kontakata i onih koji bi mogli oboljeti od COVID-19. Prema tome, on je tu, detektirali smo ga. Tako je bilo slučajno jučer, odnosno prekjučer. Dakle, puno bi gore bilo da ga nismo detektirali, vjerovatno. Ali evo, nadam se da ćemo uspjeti ograničiti, idemo dalje. Dakle, živit se mora. A doktor, ono pitanje, niste mi odgovorili, kako se upravo korona prenosi? Koronavirusna infekcija se prenosi kao i gripa. Međutim, smrtnost od koronavirusne infekcije nije kao gripa. Dakle, sigurno je 10 puta veća. Međutim, dezinfekcijom ruku, pranje ruku, dezinfekcijom kontaktnih površina, izbjegavanje socijalnog kontakta, naglasio bi izbjegavanje kretanja trenutno sada kad se zadesila korona infekcija u Hercegovini, a priori apelira na kretanje starijih osoba koje su najugroženije za koronavirusnu infekciju. Na taj način možemo pokušati zaustaviti širenje epidemije. Doktore, u medijima se pojavljuju različite informacije. Čak se govori kako će pojavom viših temperatura doći do smanjenja širenja koronavirusa. Jesu li te informacije točne? Pa čujte, evo, vidjet ćemo, testirat ćemo sustav. Dakle, Hercegovina je poznata po tome da je toplije vrijeme i da sunce obasjava Hercegovinu. Pa ćemo vidjeti da li je to istina. Dakle, ono što znamo za virusnu infekciju kao gripa, to vrijedi. Zato je ona sezonska gripa i pojavljuje se u zimu. Još uvijek zima traje. Međutim, evo, vidjet ćemo kako će koronavirusna infekcija, odnosno ova pandemija, se proširiti Hercegovinom. Ja se nadam da će biti to, da će vrijeme biti na našoj strani, da ćemo moći se boriti protiv koronavirusne infekcije, no nikad se ne zna. Prehlada obična se prenosi, evo, i koronavirusna infekcija i prema tome očekivati je praktično da može biti dosta bolesnika. Međutim, evo, trebamo na mjerama prevencije raditi, mjerama, dakle, osobne higijene, ono što je najvažnije, dakle, ono što sam rekao, a općenito je to blaža bolest. Među pučanstvom 80% inficirani imaju blagu bolest i ne zahtijevaju čak ni tretman u bolnici, znači bilo kakve prirode. I mi ćemo ozbiljno razmisliti kroz naredni period da u kontroliranim kućnim uvjetima zapravo saniramo bolesnike. To je bilo zapravo moje iduće pitanje. Znamo da nema konkretno lijeka za koronavirus. Na koji način vi sada uopće liječite ove pacijente koji leže ovdje iza nas u ovoj bolnici?
Dakle, terapija je simptomatska. Lijeka nekog specifičnog nema, nema nažalost cjepiva. Ja se nadam da će do iduće godine biti ono dostupno i da će autoriteti svjetski, dakle u proizvodnji cjepiva ipak iznaći i sredstva i znanja da proizvedu novo cjepivo, pa da to bude recimo sezonski koronavirus. Međutim, evo za sada toga još uvijek nema. Ima pokušaja, dakle pokušaja liječenja određenim nespecifičnim antiviroticima. Neki od njih su zadovoljni liječenjem, neki od njih to odbacuju. Evo za sada trenutno ti lijekovi možda u Bosni i Hercegovini nisu dostupni, ali nismo puno izgubili. Ono što trebamo zapravo iznaći mogućnost da što više kontakata detektiramo, da ih izoliramo i da u pravilu suzbijemo bolest. Evo doktore, po ulicama možemo vidjeti ljude sa maskama, rukavicama. Pomažu li one uopće u širenju koronavirusa, odnosno sprečavaju li njegovo širenje? Dakle, što se tiče nošenja maske u ovakvom jednom ambijentu, znači vanjskog kretanja, nije potrebna. Zapravo može unijeti samo nemir i strah među pučanstvom. Ono što je bitno zapravo da maska štiti bolesnika kada uđe u zatvorni, odnosno one ugrožene dakle, bolesnike koji čekaju u čekaonici, ako se pojavi takav jedan bolesnik, znači njemu je uputno staviti masku. Nama, zdravstvenim djelatnicima, naravno maska i tekako znamo koliko koristi. Dakle, i neupitno je da zapravo ona koristi našim zdravstvenim djelatnicima i to je obveza nositi trenutno masku, dakle i rukavice, voditi osobnu higijenu i zdravstvenim djelatnicima. Prema tome to se preporuča. Dakle, biosigurnosne mjere se moraju ispoštovati u borbi protiv koronavirusne infekcije jer zdravstveni djelatnici su trenutno najpotrebitiji u ovome sustavu. Bez zdravstvenog djelatnika, infektologa, anestezijologa, pa i drugih liječnika od internista, pedijatra i slično, dapače da mi ne možemo. Kakvi su kapaciteti sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru? Doktor Antek Vesić jučer potvrdio za naš program da je bolnica bila spremna na ovo, da ima dovoljan broj respiratora. Kakvo je trenutno stanje? Raspolažete li vi dovoljnom količinom opreme i svim onim naravno što je potrebno za liječenje pacijenata od koronavirusa? Evo, znate da je od jutros nastupilo znači vanredno stanje u cijeloj Bosni i Hercegovini, također danas proglašeno stanje nepogode, jel tako, u našoj županiji. Civilna zaštita preuzela praktičnu brigu za sve to. Ja ne sumnjam uopće u izdvajanje sredstava, dakle novac uopće nije upitan trenutno, međutim trenutno tržište manjkavo za opremom, za testovima, za reagencijama potrebiti za detektiranje. Ono što je meni jako drago da naši mikrobiolozi konačno možemo to reći da rade dobro svoj posao, da smo od danas uveli dvosmjenski rad, prema tome moguće je to raditi. Vjerovatno ćemo od sutra prekostra uvesti i punktove za detekciju. Uvodimo mobilne timove za uzorkovanje, ali molim vas, našem pučanstvu nema panike. Ako imate temperaturu i bili ste u kontaktu, ništa se neće dogoditi do sutra ujutro, nema nikakvih prioriteta, ogromni je pritisak i drugi bolesnici moraju doći, imaju prioriteta možda više nego takvi, ajmo reći, blaži oblici bolesti. Evo, to je bilo za kraj moje posljednje pitanje. Preporuke, neke upute, koje su to ranjive skupine kada je u pitanju korona, doktore? Pa preporuke su zapravo ne kršiti zabrane. To je najvažnije. Ograničiti kretanje. Dakle, starije osobe, nemoćne osobe bi trebale izbjegavati bilo kakvo kretanje, javna okupljanja, bilo kakva okupljanja, dakle, od šetnje na ulici, nadasve izbjegavanje trgovina, šopinga i slično, jer su trenutno prehrambeni objekti dostupni i oni su otvoreni, što je normalno svugdje u civiliziranom svijetu, dakle, da ljekarne i prodavonice moraju biti otvorene. Dakle, međutim, nije preporuka da starije osobe idu u trgovinu, znači, mlađa osoba unutar obitelji ili iz rodbine bi trebala otići na dnevnoj bazi ili na svako drugi dan u trgovinu obaviti neke nužne radnje za te starije i nemoćne osobe kako bi prevenirali zapravo izvrgavanje tim osobama COVID infekciji. Ono što je jako važno, zapravo bilo kakvo kretanje i drugih osoba može povećati rizik od širenja koronavirusne infekcije, izbjegavati pa i rekao bi i prekomjerne sastanke i bilo šta, iako sada će biti sastanaka u javnim institucijama, dakle svesti na mogući nivo minimuma i to je najvažnije.
I naravno bez pritisaka na bolesnike, bez medijskih linčeva, na liječnike i širite zapravo jednu pozitivnu energiju, pozitivnu poruku. Imamo zakone, imamo mjere, dakle i ono što trebamo poduzeti da bi ograničili epidemiju. Dr. Rapoć, hvala vam što ste bili gost Dnevnika televizije Herceg Bosne. Pa evo, Damire, čuli smo preporuke koje je rekao dr. Rapoć i svakako poruka svim našim gledateljima da se pridržavaju ovih poruka, ali i onih poruka koje su izdali stožeri županijskih zaštita, ali i stožer civilne zaštite federacije. Studio. Tihomire, ja hvala na ovom iscrpnom javljanju i razgovoru. Bio je to Tihomir Šutalo koji nam se uživo javio ispred zgrade infektivnog odjela SKB-a Mostar. Današnje informacije vezane za pojavu koronavirusa u Mostaru i SKB-u završavamo informacijom kako je županijsko tužiteljstvo HNŽ-a pokrenulo istragu o prijemu pacijenta od kojih se za jednog ispostavilo da je bio zaražen koronavirusom. Tužiteljstvo će preko naredbi suda izuzeti svu potrebnu medicinsku dokumentaciju, snimke nadzornih kamera u SKB-u Mostar, kao i drugu potrebnu dokumentaciju, a kada se stvore zdravstveni uvjeti, za to obavit će se i saslušanje određenih svjedoka, kao i druge istražne radnje za kojima se ukaže potreba. Od jutros živi po novim pravilima. Naime, odlukom Federalnog stožera civilne zaštite jutros od 6 sati zabranjen je rad svim ugostiteljskim i uslužnim objektima, kladionicama, diskotekama, frizerskim i kozmetičkim salonima, igraonicama i fitness centrima. Zabranjena su i sva javna okupljanja, a od ove naredbe izuzeti su jedino restorani koji se bave dostavom hrane, kao i narodne kuhinje i restorani u hotelima koji pružaju usluge samo za goste hotela uz pridržavanje higijensko-epidemioloških mjera. Na području federacije od danas je zabranjen svaki oblik javnog okupljanja, a osim kafića, barova i drugih ugostiteljskih i uslužnih djelatnosti, obustavlja se rad i kulturnih institucija poput kinodvorana, kazališta, muzeja i galerija. Građanima će i dalje na raspolaganju biti sve trgovine s prehrambenim artiklima, pekarnice, banke, ljekarne i benzinske postaje. Prva jedna od odluka je bila da se stožer civilne zaštite po županijama, kantonima i općinama stave punu funkciju, da se uspostavi koordinacija između federalnog stožera i tih stožera nižih razina vlasti, da se naredbe koje su bile izdate od federalnog kriznog stožera Ministarstva zdravstva, da su na snazi sve one koje su izdane do 16. danas, znači od današnjeg dana, vrijede samo zapovjedi Federalnog stožera civilne zaštite. Također smo definirali cijeli set naredbi, odnosno zapovjedi za direktora Federalne uprave civilne zaštite, za naše službe medicinske pomoći. Mi za sada imamo dovoljno testova, ja sam to bezbroj puta rekao i u ovom trenutku imamo još uvijek sasvim dovoljno testova. Testira se prema indikacijama. Ja moram reći da smo mi dobro postupili u ovoj prvoj fazi cjelokupnoj i generalno mogu reći da vlada federacije i ministarstvo zdravlja i svi koji smo bili u ovome od početka, čini mi se, jako dobro postupamo. Bezbroj puta sam rekao, mi idemo ispred mnogih zemalja kad gledamo donošenje mjera. Pokušavamo da ostavimo sve stabilno. Rekao sam također i ponovit ću, pitanje je ključno kako će situacija biti ovdje od građana. Građani moraju se ponašati odgovorno. Izrečene mjere obvezujuće su za sve županijske vlade na području federacije, a u ovisnosti od epidemiološke situacije nadopunjavat će se u idućim danima. Svi kantonalni i policijski organi, kantonalne sanitarne inspekcije na terenu i da kontrolišu mjere izolacije federalnog sanitarnog inspektora izrečene na granicama. Opet, evo, ponovit ću kolegu, ovo što je on kazao, apelovati na sve građane da budu ozbiljni, da budu odgovorni prema sebi, svojim porodicama, društvenoj zajednici i da se pridržavaju mjera izolacije. Imamo, evo, i u Tuzlanskom kantonu također, od jučer prekršajne sankcije. Danas smo dogovorili kako to raditi. Policijski službenici će sačinjavati službene zabilješke uz pomoć kolega kantonalnih sanitarnih inspektora.
Federalni stožer civilne zaštite zadužio je županijske uprave da osiguraju neprekidno funkcioniranje županijskih operativnih centara civilne zaštite, koji će preko broja 121 zaprimati sve pozive koji se odnose na koronavirus, poput prijava novih slučajeva narušavanja samoizolacije ili drugih naredbi koje se odnose na ponašanje stanovništva u novonastaloj situaciji. U Herceg-Bosanskoj županiji nema pozitivnih slučajeva na koronavirus, ali straha i opreza ima. Županijski krizni stožer sinoć je donio odluke prema kojima se između ostalog zabranjuje rad ugostiteljskim objektima i kladionicama, dok se trgovinama prehrane i apotekama rad ograničava do 18 sati. Je li Herceg-Bosanska županija spremna na koronavirus? Provjerila je naša Maja Pašalić. Livno danas. Središnji trg u Livnu danas gotovo potpuno prazan. Na ulice izlaze te građani kojima je, kažu, prijeka potreba. Strah od koronavirusa zavladao je gradom. Jeste li u strahu? Pa jesam, radi djeteta svog najviše. Ali sad opet trebamo te prevencije koje nam zadaju da ih se podržavamo i da držimo se. Sluša šta nam se govori, ništa drugo. Pa malo da. Ipak je prisutan, koliko god se mi borili protiv toga. Ne izlazim toliko iz kuće, samo sa potrebama. A imam i rukavice evo, u torbi, imam i ovo i tako, ne osjećam još probleme nikakve. Ne mogu da kažem da nisam u strahu, mislim, neke mjere postoje sigurno. Strah, jedna doza straha postoji, ali onaj, poštujem ove odluke. A prema odlukama kriznog stožera i županijske vlade, između ostalih, rad je zabranjen ugostiteljskim objektima i kladionicama, dok je trgovinama prehrane i drogerijama ograničen do 18 sati. Stoga se na kupovinu čeka u redovima. Čekate ovdje u redu, što planirate kupiti? Ma, što smo planirali, planirali. Više ništa ne planiramo. To mi je problem. Zato što sam sve zabranili. Ne možemo raditi, ne možemo se smijati, ne možemo pričati, ne možemo ništa. Tako da, ne znam šta bi više planirali. Osim kuća, televizor, mobitel i to je to. A evo neke najosnovnije stvari koje su potrebne za kućanstvo. I, znači, samo po potrebi što treba, kupim i nazad kući. Znači, trudim se koliko mogu da poštujem te neke mjere predostrožnosti, jer stvarno treba biti pažljiv i treba se u neku ruku i bojati ovoga što je nastupilo. Normalno kupla 25 kila brašna, ja sam sama u kući. Meni može biti, pa Bože moj, šta bude sa svim svijetom, nek bude i sa mnom, tu sam tu. Pa isto tako imam, šta znadem, namirnicu isto živim sama, namirnicu redovno kupujem. Od mjeseca do mjeseca kad je penzija, a iskreno ti kažem, što je na fake poješće, što nije na fake neće pojesti. Zabrinuti za zdravlje građani su uglavnom zadovoljni mjerama, no s druge strane stvaraju se, kažu, i veliki financijski problemi. Veliki je problem što se tiče i poslodavaca i radnika. Radnici će gubiti posao, mi nećemo imati da platimo državu, gomilaju se računi od kirije do struje, smeća, sve, svak će tražiti svoje, ali kako ćemo mi to obezvijediti da mi možemo to platiti. Propast, nema šta. Ovo je došlo nešto što čovjek ne može da vjeruje. Ovo će sve brzo propast, ako ovo ostane još mjesec dana, ne, ja ne znam, kolaps živi. No u trenutačnoj situaciji to je jedini način, upozoravaju iz vlade. To je jedini način koji može doprinijeti u ovoj situaciji u kojoj se nalazi Herceg-Bosanska županija, a i čitava ova regija koja je naslonjena na Mostar. Znači, mi imamo bolnicu Mostaru gdje šaljemo svoje sumnjive slučaje, znate juče šta je bilo u Mostaru. Tako da je ovo jedina mjera sad koju mi možemo preduzeti i nadam se da nismo zakasnili u tom preduzimanju tih mjera. Svaki zaraženi, njegovi kontakti, to je nemoguće kontrolisati. Kapaciteti zdravstvenih ustanova u našoj županiji su poprilično oskudni. Znači, imamo domove zdravlja u pet općina, imamo županijsku bolnicu koja nema infektivnog odjela, tako da se oslanjamo na klinički bolnički centar u Mostaru. Sve ovisi, znači, u kojim razmjerima bi epidemija bila, znači, pa ćemo se, evo, idemo korak po korak, pa ćemo se tako snalaziti. Iako nema zaraženih, oko 200 ljudi na području Herceg-Bosanske
Istarske županije je u samoizolaciji, a u njihov nadzor aktivno je uključena Uprava za inspekcijske poslove i policija. Budući da je koronavirus na pragu i ove županije, građani se pozivaju na oprez, a iz vlade dodaju: "To ako bude, jeste li vi spremni?" Šta ako bude? Ne daj Bože da bude. U Zapadnohercegovačkoj županiji proglašeno je stanje nesreće. Svi vladini resursi su stavljeni na raspolaganje stožeru civilne zaštite županije Zapadnohercegovačke. Kao i drugdje, ugostiteljski objekti od danas moraju biti zatvoreni, izuzetak su trgovine i ljekarne. Iz Širokog Brijega izvještava Marlena Knezović. Od danas u Zapadnohercegovačkoj županiji ne rade restorani, kafići, kladionice, svadbeni saloni, frizerski i kozmetički saloni, igraonice i tome slično. To je zapovjed Županijskog stožera civilne zaštite Zapadnohercegovačke županije. Radit će samo trgovine i ljekarne pod određenim uvjetima. Ovako će biti do kraja mjeseca ožujka. Prije stupanja odluke o zabrani rada ugostiteljskih objekata na području ove županije, primijetili smo da kafići uglavnom ne rade, ulice su puste, ljudi uglavnom nose zaštitne maske i rukavice, a na ulazu u zgradu vlade vrši se dezinfekcija ruku i opreme. Danas je vlada županije Zapadnohercegovačke donijela odluku o proglašavanju stanja nesreće na području županije Zapadnohercegovačke uzrokovane epidemijom koronavirusa. Ta odluka podrazumijeva da sva ministarstva, sva tijela uprave, sve službe koje su u čijoj nadležnosti zaštita i spašavanje ljudi od prirodnih i drugih nesreća stavljaju se na raspolaganje Županijskom stožeru civilne zaštite. Imamo službenu stranicu Uprave civilne zaštite na kojoj mislim da ovih trenutaka ili će sigurno tijekom dana biti na samoj naslovnici, znači sve aktualnosti i sve ono što se radi i čini u ovoj situaciji, znači u našoj županiji. Na području Zapadnohercegovačke županije trenutačno je 145 osoba u samoizolaciji koja je propisana od federalnih županijskih i općinskih inspektora. Na nivou županije smo testirali tri osobe na koronavirus. Sve tri osobe su negativne i za sad je situacija da mi na nivou županije nemamo pozitivnu osobu na koronavirus, što je u narednom periodu je za očekivati da ćemo vjerovatno imati i sigurno ćemo imati, samo je pitanje vremena s obzirom na situaciju koja se, evo, svi ste upoznati, desila u sveučilišnoj kliničkoj bolnici. Na području ove županije zabilježeni su slučajevi koji su kršili izdanu samoizolaciju. Širenje koronavirusa može se spriječiti samo odgovornim ponašanjem stanovništva, poručili su iz Županijskog stožera civilne zaštite. Pozvali su sve one koji poznaju takve neodgovorne osobe da ih prijave. To je jedan, ajmo reći, nevidljivi neprijatelj s kojim smo mi u borbi i svi oni koji se neodgovorno ponašaju, krše zapovjedi, oni su u biti, ajmo tako slikovito reći, peta kolona tom neprijatelju. I prema tome neće biti tolerancije prema ljudima koji krše propisane zapovjede. U ljekarnama ima dovoljno lijekova i nema zabrane uvoza. Povećana je potražnja za lijekovima zbog jednog dijela stanovništva u panici, ali zatim nema potrebe, poručio je dr. Pejić. Apeliram, znači, bez prijeke potrebe za izlaskom po lijekove, nemojte ih uzimati bez recepta. Konzultirajte se s liječnikom, otvoreni su telefoni domova zdravlja, internetski se mogu, znači, preko našeg elektronskog kartona propisati lijekovi, možete ih podići u ljekarnu, nema potrebe za gumilanjem lijekova, jer ova situacija će sigurno još određeni period trajati, ali ti lijekovi koje uzimate, znači, nepotrebno da ih gomilate, bit će ih moguće nabaviti u narednih par tjedana i mjeseci. Na razini županije osigurat će se prostor gdje bi mogli testirati građane na koronavirus. Apelirali su na građane da ne izlaze nepotrebno iz svojih kuća i da ne dolaze u kontakt s osobama koje su bile u inozemstvu. Unatoč pandemiji koronavirusa naglašeno je kako život mora teći dalje i kako će biti drugih infekcija o kojima se mora voditi računa.
Na današnjoj sjednici Stožera civilne zaštite Županije Posavske utvrđeno je da se županijski uskladio s naredbama Federalnog stožera civilne zaštite. Od sutra bi trebali biti aktivirani i općinski stožeri, a u cilju što učinkovitije borbe s pandemijom koronavirusa. Znamo da imamo jedan slučaj zaraze na području Županije Posavske još uvijek, da očekujemo normalno da ćemo imati i druge slučaje, da pokušamo dakle, da kao i na drugim područjima što više umanjimo socijalni kontakt, da umanjimo mogućnost prenošenja virusa kako bismo dali vremena našim zdravstvenim ustanovama da sa manjim brojem zaraženih osoba kvalitetnije nose i efikasnije nose u rješavanju njihovih zdravstvenog stanja. I iz tog razloga smo donijeli i zapovjede koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata, odnosno gospodarskih društava, rad ustanova i sva ograničenja koja su potrebna da bi se taj socijalni kontakt ili mogućnost tog socijalnog kontakta umanjio. Ono što smo isto tako donijeli u naredbama, dakle, to je da zadužujemo naša tri ministarstva, znači Ministarstvo zdravstva, gospodarstva i poljoprivrede, da prate stanje sa resursima, odnosno zalihama hrane, lijekova. Općinski stožeri civilne zaštite u Središnjoj Bosni pridržavaju se naredaba federalnog stožera, pa tako primjera radi u Kiseljaku danas nije radio niti jedan ugostiteljski objekt, a niti bilo koja druga radnja iz sektora uslužnih djelatnosti. Život kao da je stao, osim u trgovinama, gdje se namirnice kupuju više nego što je to uobičajeno. U ovoj trgovini pilećeg mesa u Kiseljaku prije je cijelog dana sav asortiman bio kupcima na raspolaganju. Danas u 10.30 situacija je ovakva. Ja sam kupila zadnji dio ove džigarice za pse moje. Sve otišlo. Znači, nenormalno se kupuje. Psihoza koronavirusa izgleda jača od zdrave logike. U trgovinama se, recimo, brašno razgrabi već do 9 sati ujutro. I to je dio života kakvog sada moramo živjeti. Toga je svjestan i krizni stožer civilne zaštite općine Kiseljak, koji je jutros zasjedao, ali mjere se moraju poštivati. Bez panike, ali ipak moramo preduprijeti neke moguće posljedice u budućnosti. Tako da smo jutros na kriznom stožeru i stožeru civilne zaštite donijeli odluku kad je u pitanju i sama naredba vlade federacije koja od sinoć da se obustavlja rad svih uslužnih djelatnosti osim trgovina, ljekarni i pekarni. Te djelatnosti moraju obavljati svoju funkciju, moraju raditi, a sve ostalo ovoga staje. Zatim preporuka starijim osobama starije životne dobe, pogotovo oni iznad 65 godina života, da se što manje kreću, u stvari da se uopće ne kreću kad je u pitanju javni prostor, nema javnih okupljanja, toga se svi moraju pridržavati. Ograničen je rad trgovina do 20 sati na večer. Nedeljom se zabranjuje rad trgovinskim radnjama i svim ostalim dok traje mjera prirodne nesreće. U cilju jednostavno trgovci će podnijeti najveći teret ove situacije. Centar za socijalni rad također ima posebnu ulogu u ovoj situaciji kada su u pitanju starije osobe i osobe u stanju socijalne potrebe. Općina Kiseljak preko službe za socijalnu skrb će osigurati opskrbu tih osoba osnovnim životnim namirnicama. Kad su u pitanju lijekovi, dobit će i lijekove. Ako imaju potrebe posjetiti liječnika, to će prvo provjeriti je li hitna potreba i idu u dom zdravlja, a potporu službi za socijalnu skrb u obavljanju ovih funkcija će pružiti i Crveni križ općine Kiseljak. Ipak su to mlade osobe, volonteri, a ni njih ne želimo izlagati previše riziku da se zaraze. Vodi se dakle računa o svakom segmentu života, a uz to nije zgoreg ponovno čuti apel. Nema potrebe za manijakalnom kupovinjom, za gumbinalanjem zaliha. Evo, jutro sam imao sastanak sa vlasnicima svih trgovinskih radnji na području općine Kiseljak. Što se tiče opskrbe, opskrba je dobra. Kad su u pitanju njihovi dobavljači, redovito im stiže ono što oni ovoga poruče. Nema potrebe, neće ovo trebati. Ne možemo mi osigurati sve što nam treba za cijeli život.
ovo će trajati 2-3 mjeseca i moramo biti svjesni toga. Evo, ako sve to pokupujemo, mislim, šta smo dobili? Dobar dio toga ćemo i baciti. Pa bilo je i prije tih kriza i prije ove, i ljudi su s tim nekako izišli na kraj. Nadam se da će i ovaj puta da iziđe, jer treba vjerovati u ljude, jer ljudski faktor može i da zarazi, a može i da izliječi. Znači da sve u svemu ne treba paničiti. Radnicama u trgovinama nikada nije bilo lako raditi, napose ne sada. Pa eto, nekako se izdržava. Radimo malo skraćeno, malo smo se zaštitili, kao što vidite, maskom, rukavice, imamo neko sredstvo za dezinfekciju, pošto radim s novcem, sa časopisima, sa kopiranjima, raznim prljavim papirima, eto tako, ono, pazim se koliko mogu. Pa ne znam dok je ovako, kako, šta će biti, ne znam. Teško, stvarno teško. Mušterije nema, slabo, i ko ulazi, sve viđaš da je to žalosno, nekako osjećaš na njehova lica, tužno sve, dokle ćemo, ne znamo ni mi. U većim trgovinskim lancima u Kiseljaku nismo mogli snimiti izjave uposlenih. Treba dozvola iz centrale. Centrale, odustali smo uz poruku. Ne bavite se nuklearnom fizikom, pobogu, a uz to i vaše radnice zaslužuju barem nekoliko sekundi javne pažnje. Zar i za to treba dozvola? U Republici Srpskoj nema novih slučajeva koronavirusa, potvrdio je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. U tom entitetu zaraženo je 29 osoba, dok je njih nešto više od 7000 pod nadzorom. Ono što je dobro u čitavoj nesreći, koja, ako možete nešto reći da je dobro, da svi ti pacijenti nisu životno ugroženi i da nisu, da kažem, u stadiju koji traži neke veće metode liječenja. Prema tome, ovo su sve slučajevi koji završavaju sa kašljom, povećanjem temperature i tako dalje. Znači, još niko nema one posljedice gdje mora ići već na vještačka pluća ili neke druge metode liječenja. Javnost treba znati da se suočava s neprijateljem koji je nevidljiv, ali je vrlo smrtonosan, kazao je danas novinarima nakon sjednice Koordinacijskog tima za zaštitu i spašavanje ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća u BiH, ministar sigurnosti Fahrudin Radončić. Između ostalog, još je kazao i kako će Vijeću ministara biti predložene izmjene zakona, jer se moraju pooštriti procedure ulaska i izlaska iz Bosne i Hercegovine. Nakon sjednice Koordinacionog tijela Bosne i Hercegovine za zaštitu i spašavanje, ministar sigurnosti Fahrudin Radončić je rekao kako se boji da će broj zaraženih u Bosni i Hercegovini biti vrlo velika u drugim zemljama, uz stopu smrtnosti o kojoj nije želio licitirati, te kako će Bosna i Hercegovina, prema mišljenju stručnjaka, s pravom dimenzijom krize koronavirusa suočiti se tek za 15 dana. Bojim se da moramo upoznati javnost da imamo problema sa neprijateljem koji je nevidljiv, ali je veoma, veoma smrtonosan. Eksperti kažu da situacija nije nimalo ružičasta. Eksperti traže od nas da upoznamo javnost, da se radi o veoma smrtonosnoj bolesti i da se radi o bolesti sa izuzetno velikom smrtnošću u odnosu na običnu gripu. To je ono što vam sad u ovom trenutku mogu reći. I apelujem na građane da shvate savjete koje ljekari daju i naši medicinski stručnjaci. Radončić je kazao kako su uradili sveobuhvatnu analizu krize i donijeli konkretne zaključke. Najavio je sastanke sa farmaceutskim kompanijama s ciljem povećanja proizvodnje zaštitnih maski i opreme. Vijeću ministara će predložiti obustavljanje željezničkog putničkog prometa, te tražiti da državni zatvor, koji je skoro spreman za uporabu, bude pretvoren u izolatori, kao i neke vojarne. Ne želimo praviti paniku, ali nema mjesta ni za koga da misli da ga se ova situacija ne tiče, kazao je Radončić. Ljudi moraju znati, kogod bude ulazio u Bosnu i Hercegovinu, želimo da ih obeshrabrimo, da će morati da ići u 14-dnevni karantin u šator.
sa najgorim mogućim uslovima, jer nemamo kada da ulažemo tolike finansijske i ljudske napore prema osobama koje nisu odgovorne i žele po svaku cijenu da dođu, a ne da sačekaju tamo gdje trenutno žive i rade da kriza prođe. Istakao da su slučajevi bolnice u Mostaru i graničara koji je primio mito da propusti putnike u Bosnu i Hercegovinu tragične greške, čije ćemo posljedice tek osjetiti, te je pozdravio reakciju tužiteljstva u oba slučaja. Ja ovim putem želim da čestitam našoj graničnoj policiji, policiji distrikta Brčko, obavještajnoj službi i naročito tužilaštvu Bosne i Hercegovine na čelu sa gospođom Tadić, što su procesuirali prvi slučaj graničnog policajca koji nije poštovao mjere i dozvolio je da u Bosnu i Hercegovinu, mimo naredbe Ministarstva sigurnosti koje proizilazi iz odluke Vijeća ministara, u našu zemlju uđu tri čovjeka koja nisu smjela ući. Podržavamo i akciju tužilaštva HNK koje pokreće postupak kako je virus ušao u Mostarsku bolnicu. Radi se o tragičnim greškama koje ćemo tek vidjeti za 15 dana. Među prioritetima je sklanjanje migranata s ulica te ograničavanje njihovog kretanja. Kada su u pitanju migranti, mi smo već poduzeli mjeru da se u kasarni u Blažuju danas postavi hitno jedan agregat koji će se, odnosno trafostanica, podići na 650 kW. Dešava se ono što sam ja nažalost govorio. Kada sam prije mjesec dana ili dva upozoravao da je to sigurnosna kriza, ljudi su me ismijavali i govorili to je humanitarna kriza, mi nismo dobar narod, Radončić nas tjera da budemo nehumani. To je trenutno najveće žarište za širenje virusa. Imate danas situaciju, ja mislim da je jedna naša televizija objavila, nema nikoga u centru grada, ali tamo imate 100 ili 200 migranata koji potpuno nesmetano šetaju. Moramo ih skloniti s ulice, moraju entitetske i kantonalne policije, jer je to pitanje javnog reda i mira, prema njima postupiti vrlo precizno. Mnogi od njih imaju rješenje da su u centru u Blažuju ili drugim centrima. Moraju ih fizički natjerati da budu tamo i zabraniti im kretanje, jer na to imaju zakonska prava. Radončić je pozvao građane da se pridržavaju uputa zdravstvenih djelatnika, da smanje svoje socijalne kontakte i da se manje kreću, kako bi mogućnost zaraze sveli na minimum. Predsjednik Hrvatske demokratske zajednice BiH Dragan Čović testirao se na koronavirus. Zbog blažih simptoma koji su upućivali na stanje slično koronavirusu i zbog službenih kontakata s većim brojem osoba, Čović je u cilju zaštite brojnih osoba s kojim svakodnevno dolazi u doticaj kroz službene funkcije, te zbog osobnog zdravlja pristupio je testiranju. Urađeni test pokazao je negativan nalaz. Predsjednik HDZ-a BiH još jednom je pozvao na odgovorno društveno ponašanje pojedinaca kao i političkih i medijskih dužnosnika, apelirajući na činjenično izvještavanje i pridržavanje dostavljenim uputama te visoki stupanj kolektivne i individualne odgovornosti. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na izdvojenom vremenu. Doviđenja.